Moj posljednji par, poseban par, čine dvije, naravno, isto tako posebne dame, Ivana Benc i Petra Vurušić. Ovako je pjevala Ivana. Ovako je pjevala Petra. Petra ima jedan preljepi glas, ali ja bih ipak istaknuo i kod Petre, kao i kod Ivane, najjači adut koji one posjeduju u svom talentu, tu emociju koju nose. Dali smo im pjesmu To Make You Feel My Love, ne može osjećajnije i emotivnije od toga. Aranžman uvijek mora biti u funkciji pjesme i u službi pjevaču. U ovoj pjesmi posebno. Vi ste ti čimbenici koji u stvari vode i nose pjesmu. Pjesmu znam jako dobro i pijam ju već duže vrijeme i obožavam ju. Odmah nastavljaš. Ja sam se našla u situaciji da nisam znala koja je pjesma. Nije bilo ni osjećaja, ničega, samo sam razmišljala o tome da to bude točno. A to skupa pjevam. U principu prva prva mi je bila najgora. Ivana i Petra imaju jako emotivnu pjesmu za koju moraju doista duboko posegnuti u svoje srce. Petri to za sada malo bolje ide, no Ivana ju sustiže, iako je na početku bila malo suzdržana. I know you have made your mind up yet. Prva fraza dobra, dobra, a u refrenu se ne događa... Moramo još glasnije. Ne glasnije, znači nije stvar u volumenu, nego je stvar u nekom... Prenosu nekog. Prenosu emocije. Tako je. Gotovo kod tebe. A čitavo vrijeme to čupamo iz nje. Ne znam, nadam se da bude to došlo do izražaja u dvoboju. Strah ko opcija ne postoji i ne smije postojati, tak da se ne bojim. Vjerujem stvarno da budemo i jedna i druga zasjele. Ne bojim se. Uvijek dajem maksimalno sebe, tako ću dati sada.